Nevrijeme koje je proteklih dana pogodilo Hrvatsku brojnim je obiteljima nanijelo štetu. Jedna od njih je i obitelj Pavlović pored Kutine, kojoj je nevrijeme nanijelo velike štete na njihovoj kući. Stoga je pokrenuta humanitarna akcija pod nazivom Vratimo Niki i Luci osmijeh na lice. Naime, uzrokovalo je velike probleme na njihovoj kući, odnosno konkretno podiglo im je cijeli krov. Majka Ivana se je kontaktirala i mi smo naravno se odazvali akciji i htjeli smo pomoć da tim ljudima vratimo dostojanstvo, odnosno da im se obnovi kuća, obnovi krov i evo, uključili smo cijelu dubrovačku, a i širu javnost i zaista ovim putem se želim zahvaliti zaista ljudima koji su se odazvali, ali i svim medijima i vama i vašoj kući, jer naravno bez medija i bez podrške svih medija ne bi bilo ni nas ni ove hvale vrijedne akcije. Koliko se ljudi do sada odazvalo i koliko se novca za sada skupilo, Hajdić kaže kako je teško reći. Ovdje bi još istaknuo još jednu stvar, udruga Dobro Dobrim, gospodin Radovan Žepec, koji inače na Banovini obnavlja kuće godinama, i koji volonterski djeluje, isto nas se tako ponudio sa građevinskim materijalom, ukoliko ne bude dostatnih sredstava, da će nam on pomoći, tako da vjerujem da će ova priča imati sretan kraj. Ističe i kako je njihov status podijelilo više od 200 osoba, pa vjeruju da se priča proširila i izvan granica Dubrovnika. Siguran sam da će akcija imati uspješan kraj i da će se ova priča za našu Niku, koja je inače nepokretna, i Luciju zaista uspješno završiti, i majku koja mora reći isto tako da je poluslijepa, da je to jedna jako, jako teška situacija i nismo mi za ludu ovdje krenuli s ovom akcijom jer je stvarno tužna, tužna sudbina. Mi smo bili u toj obitelji, išli smo kao tate prije 2 godine i eto, to je to. Iznos uplate, kaže Hajdić, nije bitan, već svatko uplaćuje novac u skladu sa svojim mogućnostima. Ne znam, od umirovljenika koji će uplatiti 5 eura i neko ko će možda uplatiti 50 eura, svačiji je euro jednako bitan i bitna je ta stvarno dobra namjera, a zaista smo naišli na jako dobru namjeru i dobru onu energiju što se reče od ljudi, jer prepoznaju da je to zaista riječ o teškoj situaciji, zaista je teško, ovo riječ o teškoj situaciji, zato smo mi ostavili i kontakt osobe, jer znate kako danas u vremena tako škakljiva ljudi nekad gube povjerenje, nisu sigurni je li to ide na pravu adresu, a upravo smo zato i ostavili i bili smo tamo osobno i evo, može se sve provjeriti. Obitelji Pavlović, udruga Tata i Tata, već godinama pomaže i u stalnom su kontaktu s njima. Trenutačno se nalaze u jako teškoj situaciji, stoga bi svaka uplata dobrodošla, kako bi obitelj ponovno imala krov nad glavom.